Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite Sedmicu, emisiju u kojoj donosimo pregled najaktualnijih zbivanja u ovome tjednu. Evo što izdvajamo. U Splitsko-dalmatinskoj županiji 4400 prvašića. Najviše vjernika ove nedjelje slilo se u Solini Vepric kod Makarske. Radovi na splitskim prometnicama usporavaju promet, vozači za sad strpljivi. Ljetni praznici su gotovi. Počela je škola. 464 tisuće učenika sjelo je u školske klupe. 38 tisuća prvašića, među njima čak 500 manje nego prošle godine. Veseli zato povećanje broja upisanih prvašića na području Splitsko-dalmatinske županije. Njih je 4400 po prvi put s torbom na leđima ušlo u školu. Trogirske mališane koji su po prvi put sjeli u školske klupe pozdravila je državna tajnica za obrazovanje Branka Ramljak, dok su im gradonačelnik Ante Bilić i njegovi zamjenici podijelili i prigodne poklone. Oglasilo se školsko zvono po prvi put za 78 prvašića osnovne škole majstora Radovana i 71 u osnovnoj školi Petra Berislavića u Trogiru. Da je ovaj dan važan kako za njih, tako i za zajednicu, pokazali su gradonačelnik Ante Bilić i njegovi zamjenici Ruža Kovačević-Bilić i Viktor Novak, koji su došli osobno pozdraviti prvašiće i zaželjeti im sreću uz prigodne darove. Ove godine roditelji trogirskih osnovnoškolaca nisu imali pritiska na kućni budžet u susret školskoj godini. Pa je grad ove godine osigurao radne materijale za sve osnovnoškolce. Znamo da je obrazovanje jedan od preduvjeta za razvoj svakog društva i grad to nastoji maksimalno poticati i kroz ovu akciju, ali kroz stipendiranje učenika i studenata s područja grada Trogira. To ćemo svakako i dalje nastaviti i podizati na jedan veći nivo. Danas smo isto tako u ime grada došli čestitati i zaželiti uspješno školovanje malim prvašićima i uručili im simbolične poklone u ime grada Trogira. Evo, znamo da od ove godine kreće i nova reforma školstva, odnosno škola za život, i nadamo se da će to sve dobro zaživiti i da će učenici izlaziti sa kvalitetnijim obrazovanjem iz svojih obrazovnih ustanova. Evo, u ime grada Trogira želim čestitati svim najprije i prvašićima i svim polaznicima osnovne škole Petar Berislavić. Današnji veliki dan, početak nove školske godine, naravno i njihovim roditeljima, a možda najviše odgajateljima koje čeka ove godine novi program, novi izazovi u poslu, pa evo želim puno uspjeha u ovoj školskoj godini. Trogirske prvašiće je pozdravila i državna tajnica Branka Ramljak. Hoće li ovo doista biti godina pozitivnih promjena u školstvu? Baš lijepo pitanje ste mi postavili i zaista se nadam da hoće biti lijepa promjena. Evo, sad sam prisustvovala priredbi u osnovnoj školi Petra Berislavića u Trogiru, priredbi za prvoškolce. Toliko puno pozitivne energije, toliko puno uspjeha na djeci, na roditeljima. Isto tako primijetila sam i na učiteljima i na ravnateljici. Jako lijepo ozračje danas u školi. Nekako i oni mene i ja njih zapravo guramo. Moja uloga je danas bila da pošaljem poruku, da idemo s promjenama, jednostavno budemo li čekali, vrijeme će nas pregaziti. Jednom se mora krenuti i nadam se da u jednom izvrsnom okruženju motiviranih učenika, ali isto tako i motiviranih učitelja, da ćemo uspjeti dobiti rezultate koje priželjkujemo. Želja je da nam učenici budu kreativni, inovativni, spremni da rješavaju probleme s kojima se susretnu, a ne samo da ponavljaju ono što je netko negdje rekao. Znači, želimo imati tako jedno poticajno okruženje koje će omogućiti sutra da djeca zapravo nakon određene faze školovanja steknu uvjete za nastavak školovanja ili sutra za izboriti svoje mjesto na tržištu rada. Isto tako moramo napomenuti, podrška mora ići učiteljima, jer učitelji i nastavnici zapravo će iznijeti ovu reformu i želimo im pokazati da nisu sami. Dakle, bilo je puno izazova kroz ovu godinu. Jedan broj učitelja i nastavnika zapravo je očito mislio da neće krenuti reforma, međutim vidjet ćete, svi ovi koji su se u tijeku godinu dana i više zapravo uključili kroz virtualne učionice ili kroz seminare, oni će potaknuti i zapravo uvjeriti i ostale svoje kolege da treba ići u promjene. Pa najprije mi evo dopustite da zahvalim gospođi državnoj tajnici koja je izabrala našu školu na području Splitsko-dalmatinske županije. Mi smo uistinu počašeni što nam je došla.
dati i podršku, kako znate da ide sada škola za život i sigurno da nam je ovo itekako i bitno i važno, jedan suport iz ministarstva. Nije lako, ali mi smo spremni, mi idemo u to, idemo korak po korak. Sigurno prvo obrazovno razdoblje ćemo se tražiti, jel? Ali ja vjerujem već drugo obrazovno razdoblje smo svi svladali gradivo, primjena ide, znači odustajanja nema. Evo, ove godine ministarstvo svima kupuje udžbenike. Mi imamo sreću da je grad Trogir izašao u susret svim našim roditeljima, tako da su svi radni materijali osigurani i učenici će ih danas dobiti skupa sa svojim rasporedom. Znači, podijeljeni su im udžbenici i radni materijali. Tako da zahvaljujemo ovim putem i gradu Trogiru što ima sluha za naše učenike i roditelje. Evo, ja bih samo još poželjela djeci uspješnu školsku godinu, da se trude da rade, roditeljima puno strpljenja, također da i oni rade sa svojom djecom, da i nama pomažu jer sad smo jedan na drugoga oslonjeni. Kolegama želim također uspješnu školsku godinu i od sutra već započinjemo normalan rad. Sezona još nije gotova. Iz turističke zajednice grada Splita ističu da ih čeka još puno posla i u posezoni. A je li Split dosadašnjim turističkim prometom koji broji milijunske posjete dosegnuo sam vrh, što je prethodilo uspješnim rezultatima mjeseca kolovoza, donosimo u prilogu. Ostvaren je rast od 5%. Split je postao svjetska destinacija, odredište za sve željne kreativnog odmora, različitih kulturnih i gastronomskih događaja. Pali su rekordi, ostvaren je maksimum koji se odnosi na smještajne kapacitete i turističku statistiku, no i za uspješne turističke priče stoji veliki trud i zalaganje. Na koji se način Split pripremio, što ga sljedeće očekuje, odgovorila je Alijana Vukšić, direktorica turističke zajednice grada Splita. Split je cjelogodišnja turistička destinacija i sezona još nije iza nas, pred nama je još jako puno posla, pogotovo za naše turističke djelatnike, jer 9. i 10. mjesec znaju biti iznimno uspješni, a i oni su mjeseci kada imamo jako puno događanja, a kad znamo da su događanja motivator dolaska u destinaciju, onda će isto uspješno biti rujan kao i listopad, jer iza nas je 8 mjeseci, najuspješnijih 8 mjeseci u povijesti splitskog turizma, ali još važnije je što smo uspjeli imati dobru zaradu za ovih 8 mjeseci, a i zadovoljstvo naših domaćina je bilo na iznimno visokom nivou. Kad tome pridodamo da su bili zadovoljni naši gosti koji su dobili maksimum za novac koji su trošili u destinaciji, mislim da je to ono želja svakog turističkog djelatnika. Sunce i more nisu jedini aspekti hrvatskog turizma. Privlače i pomno odabrani kulturni događaj. Svjetska istraživanja dokazali su da su čak 40% dolazaka gosti u destinaciji motivirani kulturom i sportom. A budući da su naša glavni strateški turistički proizvodi upravo kultura, sport, gastronomija i poslovni turizam, pred nama je svjetla budućnost jer evo, poslovni turizam je motivator dolaska gosti u podsezoni, tako da već sada imamo brojne najave poslovnih druženja, kongresa, znači iza ovih toplih ljetnih mjeseci. A naravno da sunce i more su uvijek bitni, uvijek su tu. Grad Split je jedan od malobrojnih gradova koji u centru grada mogu osigurati kupanje u čistom moru na prekrasnim plažama i sve nam to daje komparativne prednosti da budemo uspješna turistička destinacija. Dosadašnji gosti pokazali su se zahtjevnim gostima, koje bi posebno mogla zainteresirati i obljetnica 40 godina mediteranskih igara. Punjenost je bila preko 98% i to je bilo zanimljivo da je najprije bio popunjen smještani kapacitet visoke kategorije i visokih cijena. Prema tome, naš gost je zahtjevan gost koji je spreman platiti maksimum, ali traži veliko zadovoljstvo, traži sadržaj u destinaciji. Stoga smo se evo mi potrudili da on upravo i te sadržaje dobije. A kako bismo i gostima koji dolaze u rujnu osigurali evo,
putovanje za pamćenje. Mi sada imamo jednu važnu obljetnicu, 40 godina mediteranskih igara. Opet, znači, naši vrijedni sportaši koji su najbolji ambasadori splitskog turizma će se imati priliku prezentirati ovih 7 dana kroz brojna događanja na brojnim gradskim lokacijama i eto još jedan razlog da nam gosti dođu u Split i da uživaju u svemu ono što Split može ponuditi svome gostu. Za veliki turistički rezultat zaslužni su svi turistički djelatnici, bez iznimke, kao i građani grada Splita u cjelini. Bez njihove iznimne tolerantnosti ne bi bilo ni odličnog ishoda, a ono na čemu je nužno poraditi je infrastrukturni problem. Samo zajedničkim trudom i zalaganjem, kao što je to bilo ove godine, možemo zadovoljiti goste i možemo našim građanima pružiti mogućnost ugodnog življenja u ovom gradu. Svjesni smo brojnih infrastrukturnih problema, ali oni se rješavaju i to su problemi koji postoje u svim turističkim destinacijama, pogotovo velikim, i svi gradovi se trude da maksimalno smanje negativne učinke turizma, a da se svi više fokusiramo na one pozitivne. Naravno, pred nama je još veliki trud i veliki broj izazova. Trenutno rasterećenje se izvodi raspoređivanjem manifestacija u okolicu grada. Institut za turizam je izradio studiju nosivih kapaciteta kako naše županije Splitsko-dalmatinske, tako i grada Splita. Tu smo došli do spoznaja da grad Split ima još 30% mogućnosti za daljnje širenje. Naravno da treba raditi i vremensku i prostornu disperziju, stoga smo ove godine se više posvetili pred i post sezoni. Kreirali smo turističke proizvode koje će dovesti goste u pred i post sezonu. Također smo dislocirali brojna događanja iz srca grada u okolna periferija. U periferne dijelove grada, uključili smo sve gradske kotare, uključili smo sve mjesne odbore i to se pokazalo kao iznimno dobro rješenje. Split raste u svakom pogledu. Rujan bi u turističkom prometu Splita trebao biti jednako uspješan, a samo vrhunskom organizacijom takav će se kapacitet u budućnosti moći izdržati. Solin je dostojanstveno proslavio blagdan Male Gospe, veliki broj vjernika prisustvovao je u procesiji gradom, a nazočni su bili i visoki hrvatski dužnosnici. Mnoštvo vjernika okupilo se u nedjelju u Solinu na svečanom obilježavanju blagdana Male Gospe, zaštitnice grada Solina. Blagdan se štuje već stoljećima i okuplja velik broj vjernika jer je Solin jedno od duhovnih svetišta Splitsko-dalmatinske županije. Gradonačelnik grada Solina rekao nam je što ovaj blagdan znači za njega. Blagdan Male Gospe je poseban dan za mene kao gradonačelnika, za sve sugrađane, jer evo, to je na neki način prilika i nama u gradu da nekako podvučemo crtu i vidimo sve ono što smo realizirali u gradu u proteklom razdoblju, jer pored ove kalendarske godine imamo i ovaj blagdan Male Gospe i sve vezuje me nekako na njih. Ali ne samo na današnji dan, nego tijekom cijele godine veliki broj naših sugrađana, hodočasnika utječe se Maloj Gospi, Gospi od otoka, pa evo i na današnji dan posebno zagovara njen blagoslov na sve nas, na sve ljude u Solinu, na naš grad, da se i dalje razvija i da, evo, ono što je najvažnije, ljudi budu sretni i zadovoljni, a sve drugo je lako. Svečanost je počela u prijepodnevnim satima procesijom koja je krenula ispred svetišta crkve Gospe od otoka preko gradskih ulica. Svetu misu predvodio je nadbiskup splitsko-makarski monsignor Marin Barišić. U procesiji u Solinu sudjelovali su predsjednik vlade Andrej Plenković te ministar obrane i uprave Damir Krstičević i Ivan Malenica. Andrej Plenković posebno je istaknuo važnost mladih i školovanja. Veliko mi je zadovoljstvo da smo danas u Solinu na blagdan Male Gospe, jedno od naših marijanskih svetišta. Drago mi je i da je splitsko-makarski nadbiskup monsignor Barišić u svojoj propovjedi govorio o važnosti obrazovanja uoči početka školske godine za naše mlade, ali isto tako i za naše učitelje i profesore. Mislim da je istaknuo važna, vrijedna identitetska pitanja koja trebaju biti i jesu dio našeg kurikuluma i ovoj reformi s kojom krećemo od sutra. Također, čestitku građanima uputio je i župan Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban. Neka blagoslov prati Splitsko-dalmatinsku županiju da istim tim stopama kao lokalna zajednica Solin krene u realizaciju svih zacrtanih projekata. Posebnu važnost istaknuo je i monsignor Marin Barišić. Slavimo svetkovinu Male Gospe, ali je doista veliki događaj, jer majka Marija je majka Sina Božjega koji je iz ljubavi prema nam postao čovjekom, a istovremeno ona je prihvatila i nas
postala je naša duhovna majka. Slavimo zajednički događaj, rođendan Blažene Djevice Marije, slavi je nebo i slavi je zemlja. I vjerujem da ovaj mali blagdan, koji ga zove Mala Gospa, u sebi ima neizmjerne dimenzije, do neba nas otvara. Ponos nije krio ni predsjednik gradskog vijeća grada Solina. Blagdan Male Gospe, dan grada Solina, ja koji sam ovdje rođen, za mene je ovo buđenje sjećanja, buđenje ponosa na povijest ovoga grada. Ovdje je izvor, ovdje je početak našeg kršćanstva, ovdje su naši pradjedovi došli. Meni je ovo, evo, trnci me prolaze, jer evo, dok sam dolazio ovdje, rekao sam hvala ti Mala Gospe da mogu sudjelovati u proslavi moga dana grada. Pitali smo građane što ovaj blagdan znači za njih i dolaze li svake godine u svetišta. Svaku godinu sam tu na Malu Gospu, dolazim iz tog vreća. I što bi vam rekao, meni je danas isto rođendan. Hvala, imam 70 godina. I onda idem u procesiju, idem na misu, slušam misu, to mi je redovno već od kad znam za sebe. Svake godine dolazim na rođendan Gospe, jer to je rođena Mala Gospa i ona mi je pomogla u mnogim stvarima, jer sam bio ovom prilikom zahvalio bih svim braniteljima. Mala Gospa ovdje u Solinu, jedna od pa mogli bi usporediti čak među najvećim ovim svetištima gospinim koje ja poznajem. I zato svake godine ovdje i dolazi. Naš hrvatski narod, Solin, ovi lipi drag gradić. Ja sam tu sa sela, ali svake godine dolazim na Malu Gospu ovdje. Pa ne znam, nešto me posebno vuče da dođem. Ne, osjetim neki mir, neko zadovoljstvo. Pomolim se za dicu, za sve. Stvarno osjetim nešto, neko olakšanje. Kao da nešto tereti i problemi sađu sa mene. I tako, stvarno uživam doći ovdje. Svake se godine uočava mnoštvo vjernika koji slave blagdan Male Gospe, uživajući u gostoprimstvu ovog slikovitog grada, koji sa svojom najmlađom populacijom obećava još puno ovakvih proslava. Radovi na nekoliko splitskih gradskih prometnica stvaraju gužve u gradskom prometu od jutra. Najviše zastoja očekivano je na spoju Vukovarske s ulicom Domovinskog rata, ali uz Vukovarsku ulicu gdje se odvijaju radovi sanacije nogostupa, zbog čega je zatvoren jedan kolnički trak. Prije 15 dana započeli su radovi u Vukovarskoj ulici, koji bi prema najavama trebali trajati više od 2 mjeseca. Provjerili smo trenutnu situaciju. To će biti gotovo relativno brzo ovaj dio, ali dalje se nastavlja priča. Ne može to kratko trajati kad se to zapustio, to se nije približio niko 30 godina ovdje. Sve ove šahte su bile začepljene, to se prije čistilo, sad to niko ne čisti više. Kada nese šta lišće, šta ovo što ono, to u 3 mjeseca gotovo. A da ne govorim o nogostupu, to je katastrofa, to se ne da se ovdje, evo, samo ovi komadići ovdje, to je. Umjesto to, a dođu nešto ka popravlja, onda zakrpe jednu rupu, drugu ne zakrpe. Mislim, to ne kužim, koji je to sistem i ko to radi uopće, koji je to svit. I turisti, i auti, i sve to je ajme. A zato što je gužva velika, i škola, i sve. Ovo sada što je ovakva situacija, to je tragična situacija, ovo se moglo bilo davno riješiti. Ne pitanje mene, nego školstva, inače, tragično. Prije kad je bio ovaj gospodin šta vodi, rekao je da se rade 3 smjene i upravo je. Rade 3-4, rade 5-6 ide, a 5-6 samo. Kako oni to rade, to je stvarno, ja to ne razumijem. Svi ljudi, ne ja, već svi ljudi se čude. To je trebalo da privati, ovo što oni sad rade, to je bilo za 3-4 dana. Ali još, tamo neki dan kad bilo, prekuće niste mi bili, oni su, ovo, oprostite, zasuli su i išli su sa onim bagerom. I onda poslije, juče došli su kopat, ponovo išli kopat. To stvarno, ko to vodi, ja to ne znam. Pa mislim da ne bi trebalo rado u ovo vrijeme biti.
Pa prevelike su gužve i turisti su i sezona, škola i sve skupa. Mislim da je pogrešno vrijeme za radove i tako. Iako su građani pomalo skeptični, iz gradske uprave stiže odgovor. Radovi su počeli 26.8. Znači, ugovorni rok, predviđeni rok je 60 dana, ali ćemo vrlo vjerovatno radove završiti prije ugovornog roka. Znači, planiramo radove završiti do kraja ovog mjeseca, tako da ćemo biti prije roka. Za sada sve ide po planu. Trenutno se radi istočni nogostup prema predviđenoj dinamici. Gužve su i dalje u Vukovarskoj ulici, ali ne samo u njoj, već u cijelom gradu. Pa gledajte, baš prekjučer kad smo išli kući iz posla, ja sam išao ulicom Pucu Pavla, bila je ogromna gužva. U Hrvatske mornarice je bila gužva. Znači, očekivati je da će u Vukovarskoj biti gužva. U tom rush hour, što se kaže, znači ono kad ljudi idu s posla, ali u nekim drugim terminima nije primijećeno. Do sada nisu bili neki problemi. Znači, samo ovo kad se ide s posla, kad je počela škola, ali kako ubrzo planiramo završiti radove, tako mislimo da ne bi trebalo biti neki veći problema. Građani smatraju da su se radovi trebali završiti prije početka nove školske godine, no ipak postoji nekakav plan. Ja mogu govoriti što se tiče mene i od kad sam ja ovdje u gradu Splitu, znači imamo proceduru, imamo plan investicijskog održavanja. Investicijsko održavanje Vukovarske ulice od križanja sa Tolstovom do ulice Slobode bilo je u planu ove godine. Proveli smo potrebnu proceduru, znači raspisali natječaj za izradu projekta, nakon toga raspisali natječaj za izvođača i evo sad izvodimo radove. Uz još neke normalne objekte koje imamo u gradu Splitu, to je za ovu godinu, za iduću ćemo isto nešto planirati. Nadamo se da će biti svake godine sve više i više radova. Sat otkucava, radovi se privode kraju, za sada nema razloga za brigu. Jedino što se građane mole je strpljenje kroz Vukovarsku ulicu. Kako smo čuli, još samo kratko. 40. godina od mediteranskih igara u Splitu. Dica s minuta pamte transformaciju kvarta i nepregledne ledine djetinjstva u najmoderniji sportski kompleks tada na svijetu. Uz poljudsku školjku, bazeni u obliku vala vili su novi amblem Splita, koji je nakon 40 godina uspješno obnovljen. Priču je donijela naša Barbara Žaja. Mediteranske igre, održane 1979. godine u Splitu, važan su događaj novije povijesti sportskog Splita. Ove se godine održava 40. obljetnica. Mediteranske igre bile su važna promjena u svakodnevnici grada. To bi značilo izradu novih prometnica, dvorana, ali i bazena. Grad pod Marijanom pristupio je 40. godišnjici održanih mediteranskih igara s puno pažnje. Kako i ne bi kada je riječ o istinskom sportskom gradu koji je prepoznati kao grad velikih sportskih imena. Udružene su snage da se što dostojanstvenije proslavi ovogodišnji jubilej. No što je ovaj povijesni događaj donio gradu Splitu? Pa, mediteranske igre su bili sportski događaj, prije svega u bivšoj zemlji, bivšoj Jugoslaviji, jedan od najvažnijih događaja koji se organizirao u bivšoj zemlji. I s tim u vezi su naravno napravljeni i nekakvi pripreme, odnosno objekti. Grad Split je 79. godine, mogu reći, počeo organizirano, sustavno treniranje, odnosno bavljanje sportom, što su nam omogućili svi ti sportski objekti koji su se tada napravili. Pored njih napravili su se drugi objekti koji su grad, koji je od jednog provincijskog grada ipak postao, ne po mentalitetu, ali grad Split nije nikad bio po mentalitetu provincijski grad, nego po infrastrukturi je postao jedan grad koji je postao prepoznatljiv, ukopana je pruga, tunel kroz Marijan, ne znam, HTV-ov centar, studio, niz drugih stvari koji su ne samo u Splitu, nego i drugim gradovima Dalmacije napravljeni kao infrastrukturni objekti. Dugi niz zapravo godina poslije, evo gledano danas, aspekt tih svih objekata koji su tada otvoreni, značaj iz današnje perspektive? Pa, razdoblje 40 godina izgleda dosta dugo, međutim, gledajući da Split prije toga nije imao apsolutno nikakve objekte, osim možda male dvorane na Gripama gdje je košarkaški klub Plastika igrao i naše plinare malog igrališta gdje je Hajduk trenirao, mi nismo imali druge objekte, zatvorene prave objekte sportske. Tako da od tada smo se počeli organizirano i sustavno baviti, znači treniranje, ne omogućili svim sportašima da koriste to i da postižu, hvala Bogu, i dobre rezultate. Mi smo nakon toga počeli postati puno bolje rezultate, pogotovo i plivanje i sve ono što je potrebno. To su naravno doprinijeli bazeni. Tako da 40 godina Split je živio i postao sportski grad u onom smislu pravome kojega mi gledamo kao sportski grad, tako da su naši
naši olimpijci, naši svjetski prvaci, naši evropski prvaci i državni prvaci zaslugom tih sportskih objekata postali to što jesu. Održane mediteranske igre Splitu su dale nezamjenjivu promociju, a u stanje današnjih sportskih objekata nužno je ulagati i obnavljati. Split se tada prometnuo kao važno sportsko središte Europe. Danas Split kao jedan sportski grad, vjerujem da i itekako danas drži tu počasnu titulu. Kako vi komentirate? Pa, mi u Splitu, što vi sigurno znate i slažete se s time, ipak cijenimo isključivo prvake, što nije u sportu uvijek. Nije prihvatljivo jer sportski rezultat naravno najbolji si, ali on ovisi o koje čemu i o nekakvoj sreći na kraju krajeva. Tako da Split je postizao dobre rezultate, mislim da treba postizati bolje. Mislim da su to ovi objekti koje smo evo ove godine počeli obnavljati. Naime, grad Split je uložio negdje oko 70 milijuna kuna u obnovi bazena. 40 godina je prošlo, tako da zahtjeva se ipak jedno renoviranje svih tih objekata, a i neki objekti nedostaju. Prije svega nedostaje gimnastička dvorana, prava gimnastička dvorana koja omogućava bavljenje gimnastikom u svim disciplinama na svim nivoima. Nedostaje atletska dvorana koja također bi omogućila našim atletičarima da se tokom zime, svjedoci smo da zima zna biti čestoka i bura i ne znam ostali uvjeti, znači da omogući da se cijelu godinu u takvoj dvorani može baviti sportom. Sport i kultura glavna su motivacija turističkih posjeta. Posjetitelje privlače ovakvi događaji. Riječ je o odličnoj priči za dolazak u Split i ostanak u njemu. Ove godine grad Split obilježava brojne obljetnice, od obljetnice upisa u gradove UNESCO do evo 40 godina obilježavanja mediteranskih igara. Cijeli tjedan pregršt sportskih događanja na brojnim lokacijama, uključili smo sve bivše i sadašnje sportaše i pružili priliku svima da se na jedan način adekvatno zahvalimo svima onima koji su sve ove godine bili najbolji turistički promotori, jer znamo da je Split najsportskiji grad na svijetu, da je ovaj grad zaista iznjedrio brojna poznata svjetska sportska imena, a u okviru svih ovih događanja pokušali smo nekako uključiti sve lokacije koje su izgrađene upravo u to vrijeme. Građani su itekako svjesni važnosti povijesnog događaja koji je promijenio sliku grada. Pa sigurno da je to jedna velika stvar za grad Split. To su igre koje okupljaju dosta ljudi i zanimljive su širokoj populaciji. Sama ta povijest od početka i tih prvih mediteranskih igara i tog stadiona Poljuda koji je vezan za to sve govori koliko je to važno za svakog stanovnika grada Splita i sigurno da je to jedan veliki događaj za sami grad. Veliki događaj ne samo u sportskom smislu, nego u tome što smo mi kao grad dobili puno toga. Dobili smo velike objekte, kako je stadion u Poljudu. Bio sam prisutan kada se rušila minama kuća Galešić, koja je bila negdje oko današnjeg centra, tu je negdje samoga stadiona. Pa dobili smo gripe, dobili smo tunel kroz Marjan, bio sam, nisam prvi, ali među prvima koji je na noge prošao sa sjeverne strane na južnu stranu tunela. Bili su one projekte, dole oni projektanti, bilo je onih golfova, doveli Sarajeva. I što, to sam priparkirao, onda je radio na centrali u noj. Smatrate da je to bio zaista velik događaj? Je, za ono vrijeme. Ne znam sad kakvi bi bio. No, sjećam se 79. U to vrijeme nisam bio u Hrvatskoj, ali sam zadivljen Splitom, prometnicama, zgradama, infrastrukturom. Vrlo lijepo, samo nedostaje vam parkinga. Važno je za Hrvatsku, ja sam uvijek navijan za Hrvatsku. Hrvatska je još moj najdraži dom i svijet. I držite je i ne dajte je. Poštovani gledatelji, za kraj još jednom pogledajmo pregled najzanimljivijih ovotjednih događanja. U Splitsko-dalmatinskoj županiji 4400 prvašića. Najviše vjernika ove nedjelje slilo se u Solini Vepric kod Makarske. Radovi na splitskim prometnicama usporavaju promet, vozači za sad strpljivi. Toliko u ovom izdanju Sedmice. Budite ponovno s nama za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav!